Radost i tuga miješaju se nakon 90 minuta prvog susreta trećeg pretkola nogometne lige prvaka između Wernera i Dinama. Radost jer je Dinamo pokazao da zna i može, ali i tuga što je izgubio susret koji objektivno nije smio. 45 minuta iznova odigrala je zagrebačka Momčad. Hrabro, s taktičkom disciplinom i trčanjem na razini najboljih europskih sastava, Werder je držala u šaku. U dva poteza, 100% prilike, Njemce nije uspio matirati Balaban, ali Boško treću prigodu nije propustio. Sve su pripremili Samir i Mandžukić, a Balabanu je pripao slatki dio zadaće. Nažalost, nogometni susret sastoji se od dva poluvremena, a Dinamo je u drugom poklonio pogodak Werderu, Prijelac Almeida i vratio njemački sastav sasvim prijedno. Točko na i način za Werder. Četvrtu sezonu za redom Lige prvaka stavio je Jensen u 86. minutu. Ali i Dinamo nije bezigledan. Dapače, uz puni Maksimir, Liga prvaka nije tako daleko ni za hrvatsku Momčad.